Ivo Mijatović, Gradište pokraj Županje. Strah. Vidio sam kako se rumeni mjesec naginje preko krovova, kako raste i opada, i da nisi ovdje. Bojao bih se tih njegovih valova, plima i oseka. A ti kažeš, vidiš u meni snagu koja te jača i govoriš mi kako je u sumrak sunce nestalo u Savi i kako će se mjesec u močvarama Dunava utopiti baš kad alasi budu na povratku kući. Onda me opgrliš, osjećam te svuda, nalik si stotinama oka ribarske mreže, a ja se kao kuprcam, ne dopuštam ti, strah me, otkrićeš sve moje slabosti, sve moje greške, pa gledam u nebo. Okolo su bile čežnjive zvijezde, s bijelim licima kao gradska djeca. I sve što znam je da smo tu, ljubavi moja. Krevet nam je topao, moje je tijelo beden da izdržiš oluju, a strah me. Blato moje prošlosti preduboko je za kopanje.